Došli su opet Čižmadija i Rogulje na skok i ugurat će se ta lopta u gol 1-0. Evo, to je pogodak mladog Matije Poreckog. 1-0 u 24. minuti za Slaven Belupo. Još jedan gol u mreži Milana iz Kumanova. Evo, sad ćemo vidjeti kriva procena ovdje vratara Danića, malo je to zirao i neko od obrambenih igrača Milana i na pravom mjestu Matija Porecki, njegov prvi pogodak za Vojnović. I dobro, sada Vojnović vidi vrućina i vrućina 2-0. Vrlo lijepo Bojan Vrućina, krasno primanje i guranje prema napred, namještanje za udarac i manirom vrsnog golgetera zabija za 2-0. Miran Milivoj Bračun, kvalitetu puno višu Slaven Belupo dokazao već u prvoj utakmici. Evo, krasno primanje Vrućine, zaista jedan dodir nakon toga i onda neobranjiv udarac za Aleksandra Danića. I na samom kraju drugog poluvremena Slaven Belupo povećava svoje vodstvo. Strijelac Vrućina. Purić kraj Puzovića, priključio se ovdje i Jurić, došao u pomoć. Ljuti se Alimi što nije dobio ovu loptu. Na drugoj strani je Šabani, pa onda Erdogan Brando. Bajlozov i to će biti 2-1. To će biti 2-1 sa brojem 11. Stojanović je strelac. Da, ako se ne varam, Saša Stojanović, to je 2-1 u 59. minuti susreta. Ipak Belupo nije uspio da ne primi pogodak i u četvrtoj utakmici. Ono što je Bračun najviše želio, ne primiti pogodak, naravno ići ovdje na pobjedu. Nije upitna uopće pobjeda Belupa, čini mi se ni u ovoj utakmici prolaz da kako uopće nije upitan, ali vidjeli smo Milivoja Bračuna kako se ljutio na svoju momčad neposredno prije ovog pogodka što se povukla i nakon ove akcije. Bajlozov čini mi se kao najbolji igrač. Šafarić može proći kroz sredinu, otvara se Jurić u kaznenom prostoru, ima tamo tek na drugoj strani. Evo sada dolazi Tepurić, Franjo Tepurić, samo mu je 19 godina, vrlo brzo vraća Belupo svoje vodstvo, ovu svoju prednost od 2 pogotka, 3-1, dakle 61. minuta. Na kraju gledamo opet vrlo efikasnu utakmicu. Tamo je Mario Jurić napravio puno posla, odlično sačekao, pričekao, a krasno naciljao Franjo Tepurić za 3-1 u 61. minuti. Vojnović je odlično iz prve, vidi na drugoj strani Jurića, ipak čeka Jurića koji je možda mogao i sam završiti ovu akciju. Jurić za Šafarića, sada ipak su malo težili atrakciji igrač Slaven Belupa, Purić i to je pogodak. Još jednom Franjo Tepurić sada se uspio upisati i po drugi puta u strelice. 4-1, 74. minuta. Franjo Tepurić, dvostruki strelac na ovoj utakmici. Nakon što je krenula akcija od Vojnovića, dugom loptom proigran Jurić, nije onda to prošlo, pa Purić uzeo loptu i uspio centrirati potpuno sam, zaboravljen ovdje u 5 metara. Franjo Tepurić i malo sretno i spretno gurnuo loptu nekako koljenom pored Aleksandra Danića. 4-1, evo i posljednje izmjene. Neobična odluka ekrana Jusufa
ušao čovjek u igru tek u drugom poluvremenu, zabio jedini gol i evo sada odmah izašao iz igre. I krasan udarac, 4-2 Alimi, ko bi se nadao da će ovako padati golovi ovdje u Koprivnici. 75. minuta, Armand Alimi izuzetno efikasno, dugo je vukao loptu, nikoga tu nije napadao, tek onda stigao Maras i potegnuo. Armand Alimi, 21-godišnjak, baš iz Kumanova. Od 2003. u klubu, u prošloj sezoni je zabio 3 gola i Maras. I Tepurić može stići, ovo stigao je. Tepurić je stigao, ali zaustavio je to ipak Danić. Još traje napad Slaven Belupa. Tepurić, odlično, Tepurić za Šafarića, čista situacija, Šafarić ništa i onda Vojnović 5-2. Aljoša Vojnović, prava golijada ovdje u Koprivnici. 5-2, to je 78. minuta. Aljoša Vojnović obranio prvo onaj pokušaj Šafarića. Danić, evo kako je to izgledalo, ali točno odbijena lopta na glavu Aljoša Vojnovića, kojem nije bilo teško zatresti prašnu mrežu. Ovo je njegov 4. gol Milanu. Odlično je bilo i ono proigravanje Tepurića za Šafarić. Vrlo dobar danas, odradio svoje posao na visokoj razini. Gregurina, Vojnović razbijen, sada Milano iz Kumanova prijeti se svih strana. Gregurina i hoće li? Hoće i Gregurina se upisati u strijelce. 6-2 Mario Gregurina, 80. minuta. Nema zaleđa, Vojnović vrlo lijepo, nema više snage ova obrana Milana, čak Gregurina nije dobro pucao, prvi put obranio to Danić, ali više nije mogao zaustaviti ovaj drugi pokušaj. Malo se sretno tu lopta odbila. Ninkeo još jednom uzima loptu i ne predaje se Slaven Belupo. Jurić, prilika da on uđe u strijelca. Jurić, 7-2 i ovo je sada stvarno razbijena vojska iz Makedonije. 7-2 Mario Jurić i on se upisuje u strijelce u 82. minuti. Padaju golovi ovdje u Koprivnici. Ako se ovako nastavi, mogli bi ih vidjeti još jako puno do kraja utakmice. Je ostalo još do isteka 98,5 minuta, ali bio je dugi prekid kada se pružila. Hoće li Alimi doći do ove lopte? Pravovremen izlazak Rogulja i Jurić, Vojnović i Tepurić protiv trojice Makedonaca. Vojnović, čista situacija za Vojnovića, previše otišao u kut, ali kakav gol Aljoše Vojnovića, možda za kraj. 8-2 iz mrtvog kuta bi tamo rekao Aljoša Vojnović. Evo i njegovog drugog pogotka na utakmici u 88. minuti. Raspad sistema već odavno u obrani crvenih i pogledajte odakle je uspio u klizećem startu ugurati Vojnović loptu u gol. Protrčao ovdje pored Danića i po drugi puta na utakmici zatresao mrežu Milana iz Kumanova.